Tuzlanski glas donosimo vam sa područja mjesne zajednice Novi Grad 1. Prije svega pozdrav našem prvom sagovorniku, to je Anti Aleriću, predsjedniku savjeta mjesne zajednice. I gospodine Alerić, šta je to urađeno u ovoj godini? Koliko ste uspjeli projekata realizovati? Pa u ovoj godini možemo biti donekle, da vam kažem, zadovoljni u odnosu na dosadnje prošlo vrijeme kako smo radili. Je odrađeno najveći problem koji su mi imali, on je u ovoj godini odrađen. Pod jedan, izvršena je rekonstrukcija zgrade bivšeg Jugostroja u ulici Aleja Ali Izbjegovića broj 41, koji je bio dugogodišnji problem na ovom mjesnom području. Izvršena rekonstrukcija prilaza stambenim zgradama i garažama od zgrade 37, 39, 41, 43, 45 i sad tamo, pošto je bila zgrada 15 godina gdje smo mi tražili da se to ukloni, koja je već postala nesnošljivo za življenje tih građana. Sad je tamo jedna trgovina sa uređajima parking prostora vezano za asfaltiranje garaža, svega ostalo oko zgrada, i ljudi su jako zadovoljni što smo to u ovoj godini uspjeli završiti, iako smo 15 godina na tome radili. Dalje je izvršena rekonstrukcija trotoara javne rasvjete u ulici Aleja Alije Izetbegovića od strane od stambene zgrade 31-45. Na istoj relaciji izvršeno je i urezivanje drveća. Vršena je rekonstrukcija i dijela ulice Vladimira Nazora. Izvršena je rekonstrukcija odvodi cijevi ispred stambene zgrade Radeta Peleša 21. Izvršena je postavljanje javne rasvjete i dvije sjelice na stambenu zgradu Aleja Izetbegovića broj 38-40. Izvršena je rekonstrukcija javne rasvjete u ulici Dr. Rosije Hadživuković od mosta ispred mjesne zajednice do zgrade broj 10, postavljene tri stuba, to je ovdje kod igrališta. Izvršena zamjena sjelice javnih rasvjeta na cijelom mjesnom području po prijavama građana, odnosno odbora etažnih vlasnika. Moramo priznati, evo, sve ono što smo, čini se, u posljednjoj emisiji ili rubrici Tuzlanski glas problemski govorili da treba uraditi, kako ste nam, gospodine Aleriću, rekli, dobro je da je sve uspjelo se i završiti. Znamo da na ovom području je i kompleks bolnica UKC-a Tuzla, tu je osnovna škola Novi Grad, pa jednu kraću ličnu kartu. Pa već, evo, ja mogu, litna karta, mjesna zajednica Novi Grad 1, to je mjesna zajednica koja je počela izgradnja, ja sam došao 63. a imamo ovdje Saliha koji je i rođen i Bosa koji su ranije došli. Izgradnja je počela prije 60 nešto godina i ono po imenu zove se Novi Grad 1, međutim to je ipak vezano za njezine godine trajanja, počeo od kanalizacijonih uređaja, počeo od fasada, zgrada, stanova, pa do trotovara, to je prilično u jednom lošem stanju koje, evo, vidjeli smo da je krenuli, da se na određen način vrši određene rekonstrukcije i tako dalje. Ovdje živi oko 5.500 stanovnika, pretežno su starije dobi i imamo ovdje u mjesnoj zajednici, ona je locirana otprilike između rijeke Solne i Jale, ispod Gradine do dole, vezano za prema do pošte,
I to je jedna vrlo lijepa lokacija za življenje. Možemo reći da je to urbano, čisto urbano naselje. Čisto i naselje življenja, obezbijeni su tu bliza, blizu bolnica, bliza pošta, blizu pute komunikacije. Trgovine su tu, stanbevanje, dobro, škola je tu blizu tu i imamo sve uslove oko. Međutim, ona je u uskom prostoru, povezana sa 6 ulica, jedne su ulice su već odrađene, urađene i tako dalje. Šta je to što biste mogli navesti da treba uraditi u narednom periodu prioritetno? Pa trebalo bi uraditi prvo pod broj 1, evo ovdje u ovoj ulici gdje je mjesna zajednica, izvršiti rekonstrukciju ulici Dr. Osjeđe Vukovići sa prilazima stanbenim objektima. Ova ista ulica od kad je građena s ove grade ostalo, nije se ništa uradilo, a ovdje ovaj prostor uživa i gradska uprava Tuzle. Dalje, ovdje imamo zadnji poslije rata, imamo ovdje i kantonalni službenike koji radi ovim prostorima, bivše vojne ambulante, i imamo trgovinu Bingo, koja sa svojom trgovinom, istovarom robom i ostalo, na određeni način uništavaju prilaze, odnosno na ovom uskom prostoru, a više puta je bila i problema sa odvodnim vodama, gdje je bilo kopanja i tako dalje, i planiramo u ovoj idućoj godini. Pa smo vezano s tim usvojili budžet, ali da se ubaci u projekt u ovoj godini, isprojektuje i radi se ova ulica nije rađena 60 godina. To je pod broj 1. Pod 2, izvršiti ograđivanje dječjih igrališta od rijeke Solne, jer ima opasnosti da djeca kad se prilikom igraju, ako ne dođu vode u Solni, da ne do Bog neko dijete padne dole i doživimo neku katastrofu. I to je jedan mali posao koji zaista ne znam zbog čega još se nije urađen, iako je običano odavno da će uraditi. Na području mjesne zajednice Novi Grad 1 je i takozvana i u narodu dobro poznata mala pijaca. Salih Krđalić je član savjeta mjesne zajednice, pa evo, imali ste želju da kažete riječ dvije o ovoj pijaci. Mala pijaca u ovom momentu ne zadovoljava potrebe građana mjesne zajednice Novi Grad 1. Pod 1, ona je petkom, subotom i nedjeljom prebukirana od strane prodavaca i nas građana. Po 2, prilaz mjesnoj zajednici je totalno zagušen od strane vozila, od strane dobavljača, i prema tome treba pod hitno nešto učiniti na rješavanju problema male pijace. Ona mora egzistirati, ona je tu, ali treba je osavremenjavati. Mi imamo neke idejne projekte koje smo dobili od male pijace, od uprave pijaca, i mi podržavamo te projekte. Bosiljka Duraković je također član savjeta mjesne zajednice Novi Grad, ali i predsjednica aktiva žena sa ovog područja. Gospođo Duraković, kažete da žene nekako nisu aktivne koliko bi trebalo da budu. Da, u posljednje vrijeme nekoliko sastanaka sam zakazivala, bude i možda maksimalno 10 prisutno, što nije dovoljno za rad samog aktiva. A što je to što bi se u aktivu moglo da rade i da okupi žene, da ih privuče? Pa puno što što bi se moglo raditi kad bi bile zainteresirane. Međutim, ja imam osjećaj da je posrijedi najveći problem financijska situacija. Niko nima ni vremena, niko nima ni novaca. Ima interesenata da negdje putuje,
da se organizuje nekakvo veselje. Međutim, to nije aktiv žina, to je zabava, ali treba nešto i raditi. U ovoj mjesnoj zajednici ima potrebe da se što šta uradi, kad su koje kakve svečanosti, praznici. Ali ja sam imala najbolje namere da se organizuje nekakve, da tako kažem, po starinskom tečaj šivenja, krojenja, vezova, heklanja, pletenja, da te mlađe ženice pozovemo da nešto nauče, ili ja sam ipak žena u godinama starija, i kad nekome kažem da ja i dan danas vezem, kaže, ah, ja to ne znam. Pa nićeš nikad ne znati ako nisi zainteresiran. Trebalo što ste poručili? Ja bi ih sve najsrdačnije pozvala i da izaberemo jednu mlađu predsjednicu, pod jedan, pod dva, da organizujemo te koje kakve akcije rada, druženja, zabava i tako. Poziv je otvoren, imate lijepe prostorije u mjesnoj zajednici, samo trebaju da dođu. Jeste, upravo tako. O penzionerima, možemo reći, dužnu brigu vodi Muhamed Korajkić, predsjednik udruženja penzionera mjesne zajednice Novi Grad. Koliko članova broji udruženje i na koji način se družite i uzajamno pomažete? Pa, naša mjesna organizacija Udruženje penzionera Novi Grad broji momentalno 550 penzionera. Međutim, mi smo aktivnošću našom preko predsjednika etažnih odbora ustanovili da se na našoj mjesnoj organizaciji nalazi još preko 300 penzionera koji nisu član udruženja. Pa smo mi svim tim penzionerima dostavili dopis izvršnog odbora udruženja penzionera grada Tuzle sa uputstvima i pravima na njihovu dalje učlanjenje. Pa očekujemo u toku ovoga kratkog perioda da nam se ti penzioneri jave i da se udruže u našu organizaciju penzionera. Međutim, 70% penzionera naši koji mi imamo evidenciju su sa minimalnom penzijom, tako da je jako težak život penzionera. Međutim, mi smatramo da bi penzije trebalo povećati u odnosu na troškove života i u odnosu na povećanje plaća. Pa mi imamo nešto malo sredstava, pa našim najugroženijim penzionerima vršimo dodjelu u vidu novčane pomoći i ostali pomoći, što će nam o tome se upoznati naša predsjednica naše komisije koja radi to. Rijetko koja mjesna zajednica na području grada Tuzle ima i komisiju za životni standard penzionera, kao evo što ima mjesna zajednica Novi Grad. Sa nama u društvu je Muruveta Turkušić, koja vodi, evo kako mi snimamo rubriku Tuzlanski glas, često imamo priliku čuti kako vi revnosno vodite evidenciju i upravo o tome kako i koliko pomagati pojedine penzionere. Hvala vam velika što ste nas došli obići. Čuli ste od predsjednika naše situacije za penzionere i znamo uopšte kakva je situacija. Mi stvarno u našoj mjesnoj zajednici, ja mogu da kažem, evo duže vrijeme sam predsjednik te komisije već i ostarila, jer brinemo se o penzionerima, ali pošto su to sredstva tako mala, dakle ne možemo dati svima, nego vodimo kao u školi, pošto sam ja prosto i radnik bila, vodimo neki dnevnik gdje smo za svakog našeg penzionera, ovdje imaju njegovi svi podaci. O njemu svi podaci, o svakome penzioneru. I mi sad na osnovu ovog našeg stanja, koliko dobijemo kad dobijemo sredstva, ta sredstva podijelimo najugroženijim. Mi nemamo običaj ići da obilazimo bolesne, nemamo od čega da dajemo, nego dajemo ovako svakog tromjeseća. Imamo sastanak, nas je pet u komisiji, nas pet proberemo kome ćemo dati, gledamo kakva je situacija, kad je dobio zadnji put, je li bolestan. I o svakom ovdje stoji sa strane od čega boluje, kakav je mu je bolest, da li mu treba otići, i onda da pozivamo
da dođu, koji ne mogu da dođu, onda takve istovremeno kao i obiđemo kući, odemo da vidimo kakvi jesu. Gospođo Turkušić, evo, rad ove komisije za penzionere je itekako važan, pa možemo predložiti i drugima u mjesnim zajednicama na području grada Tuzle da formiraju jednu ovakvu komisiju. Koliko ste uspjeli u ovoj godini, evo pred kraj smo godine, obići, posjetiti? Ovo je treći put sad bili, nekad uzmemo recimo po 30, nekad po 40, pa nešto, sad, do sad smo jedno 70 njih mogli, možda i više 80, obići u ovim dosadašnjim podjelama. Nadamo se da će do kraja godine da ćemo dobiti još jednu tranšu, da bi mogli i prije nove godine, plus nisam računala markice koje svake godine dajemo njima. I onda još recimo svake godine mi od izvršnog odbora dobijamo 100 maraka za najstarijeg člana penzionera. E to dajemo bez obzira kakva primanja imao taj član penzionera. Ako mu je najstariji član, on dobije 100 maraka i sad do decembru vjerovatno će i to doći. Eto, to su ta sredstva koja mi imamo i koja ljudi su jako zadovoljni da vidite kad dođu, recimo, koliko mu je, neko kaže 20 maraka je malo. Mi računamo da je bolje dati novac, on može kupiti ili lijek ili nešto za hranu ili šta već hoće, šta je njegova potreba. Toliko se obraduju sa onih 20 maraka i nama zahvaljuju kao onda mi dajemo naše pare. Mislim, jako, jako je situacija stvarno teška.